U Europskom parlamentu u Briselu utorak 4. prosinca u organizaciji zastupnice Ivane Maletić održana je konferencija na temu Sveci i službenici Božji porijeklom iz Šibenske biskupije. Sveti Nikola Tavelić, službenica Božja majka Klara Žižić i sluga Božji Frante Antić. Službeni dio programa započeo je misnim slavljem koje je u dvorani za meditaciju predvodio generalni vikar Šibenske biskupije, monsignor Marinko Mlakić. Na slavlju je bila i zastupnica Ivana Maletić sa osobljem svog ureda. Monsignor Mlakić u homiliji naglasak je stavio na poziv na svetost upućen svakom vjerniku. Svetost je temeljni poziv kršćanstva, dakle biti kršćan znači biti svet, a biti svet znači posvetiti se, živjeti od Božjim životom, od Božjeg daha, živjeti po Božju, ili ono kako mi imamo jednu prekrasnu riječ, pobožno. Pobožno znači živjeti onako kako to je Bog zamislio, kakvim nas je stvorio, i jednostavno to znači biti svet. Sveci su uvijek bili uzor i crkva je uvijek isticala živote svetaca kao poticaj na življenje vjere, jer u svecima vidimo konkretno kako su pojedini ljudi, muškarci, žene, bilo da su svećenici, redovnici, redovnice, vjernici, laici, kako su oni u svom životu ostvarili evanđelski ideal. U tom smislu su sveci jedna opća vrijednost crkve i crkva zato do njih jako puno drži i slavi ih, a posebno su onda važni oni sveci koji su poniknuli u vlastitom narodu, u vlastitoj kulturi. Tako, dakle, oni su nam nekako bliži i njihov govor nam je, ja bih rekao, razumljiviji. A za Europu je, ja bih rekao, važno, koliko god je važno da se posvijesti i oživite kršćanske korijene, to najbolje može učiniti upravo vrednujući cijeli onaj doprinos u europskoj kulturi koji su dali cijela vojska svetaca i proglašenih i neproglašenih. Konferencija Sveci i službenici porijeklom iz Šibenske biskupije započela je prigodnim obraćanjem zastupnice Ivane Maletić. O razlozima organiziranja konferencije je kazala: Želja je bila malo više ispromovirati našeg svetog Nikolu Tavelića i službenike Božije, majku Klaru Žižić i oca Antu Antića, koji su na putu svetosti, znači u procesu beatifikacije. Sad su službenici Božji i očekujemo naravno čuda po kojima će onda biti proglašeni blaženima, nakon toga svetima, pokazati zapravo to duhovno bogatstvo koje imamo u Šibenskoj biskupiji i ovdje u Briselu, ali potaknuti i među našim narodom u Hrvatskoj da se sve više nekako molimo svojim svetim osobama, da pomognemo svojim molitvama i utjecanjem njima u tom procesu proglašenja blaženima. Konferencija o šibenskim ugodnicima Božjim imala je pozitivan odjek među europskim parlamentarcima. Mislim da je vrlo već to prihvaćeno u startu kad smo stavili plakate, onda smo vidjeli vrlo pozitivne reakcije. Svi se vole upoznavati zapravo sa tradicijom, kulturom druge države članice. Posebno ovaj duhovni dio nekako često ostane na začelju tih svih predstavljanja, tako da se radi u takvom obliku predstavljanja. Ovo inače sad tjedan, religijski tjedan u Europskom parlamentu, tako da ima jako puno paralelno događanja na tu temu, ali međusobno uvijek izmjenjujemo sve ono što je bilo, što je predstavljeno, napravi se jedna parlamentarna knjiga o tome ko je se bio predstavljen, što se sve događalo u tom tjednu u Europskom parlamentu, tako da će ovo ostati zabilježeno i zapisano, a to je jako važno. To je jedno veliko bogatstvo koje hrvatski narod ima. Zastupnica Ivana Maletić praktična je vjernica. Naglasila je kako u Europskom parlamentu ima dosta zastupnika koji žive istinsko kršćanstvo. Mi želimo u svom životu, u svom radu i u svom djelovanju nekako uvijek biti na putu kršćanstva, na Božjem putu, i da nam to bude misao i vodilja u svakodnevnom radu. Pokušavamo naravno djelovati na druge i privući ih da na taj način razmišljaju i rade. Nekad uspijevamo, nekad ne. Znači, to je uvijek u Božjim rukama, pa se evo nadamo s molitvama da ćemo biti uspješniji. Europa bi trebala ponovno pronaći kršćanske korijene i vrijednosti.
Imamo različita druženja i konferencije na temu vraćanja kršćanskim korijenima. Onda ja znam pitati, ajme, kako to govorimo stalno o vraćanju i traženju nekako. Valjda je jasno što je naš korijen i što su naše vrijednosti, a mi stalno tragamo za vrijednostima. Mislim da bi one stvarno trebale biti itekako jasne u životu svakog od nas, ali evo, nažalost, nekako se to gubi u svim ovim nekakvim izazovima i umjesto da odgovor na te izazove nalazimo upravo u kršćanstvu, u svjedočanstvu kršćanskog života, u Božijem putu i njegovim porukama, mi se okrećemo nekim drugim izvorima i to nije dobro. Ivana Maletić naglasila je kako 2020. godine Hrvatska predsjeda Europskom unijom, a iste godine obilježavamo 50 godina od kanonizacije svetog Nikole Tavelića. Što je jedna vrlo, vrlo sretna, rekla bih, koincidencija i mislim da je zaista dobra prilika da našeg prvog sveca predstavimo cijeloj Europi i da Hrvatsku pokažemo za vrijeme predsjedanja ne samo kroz sportske, znanstvene, kulturne uspjehe, nego evo i kroz našeg sveca Nikolu Tavelića. Na konferenciji u Briselu fra Ivan Režić govorio je o životu i dijelu časnog sluge Božjeg oca Ante Antića. Sestra Terezija Zemljić govorila je o službenici Božjoj majci Klari Žižić. Zauzeta laikinja Nataša Bulić ukazala je na ulogu i utjecaj svetaca na društvo u kojem su živjeli. Rektor Nacionalnog svetišta svetog Nikole Tavelića fra Ivan Bradarić predstavio je prvog hrvatskog sveca. Iskoristili smo priliku da našim predstavnicima u ovom važnom europskom političkom tijelu predstavimo te naše duhovne velikane, ne samo njima, nego i našim suputnicima i prijateljima svima koji su bili na ovoj konferenciji. Vjerujem da će i ova prigoda još više donijeti do popularizacije ne samo našega sveca, nego još više i ovoga lijepoga događaja priprave za ovaj veliki jubilej. Dvodnevni posjet Europskom parlamentu završio je molitvenim doručkom na kojem su sudionici konferencije u zajedništvu sa oko 400 kršćana pristiglih iz svih dijelova Europe zajedno molili za europski kontinent. Dakle, ovo je tradicionalni molitveni doručak u Europskom parlamentu koji se svake godine organizira u prvom tjednu 12. mjeseca, zapravo kao oznaka početka došašća i adventskog vremena. Okupljaju se predstavnici i crkvenih zajednica i institucija iz cijele Europske unije i onda se zajednički molimo za novi početak crkvene godine i za doček dolaska Kristovog na zemlju. Molitveni doručak prigoda je za molitvu za europske vođe i sve političare, kao i izazove s kojima se svakodnevno susreću u Europi.